na ono koliko mi možemo znati i možemo. Ja ne duljim o toj teološkoj definiciji koju smo spominjali prije, jer su sve rekli, kogod razmišlja, to je to. Ali ićemo na ovo. Mi se prisjećavamo i onoga što ljudi, zajednice ili pojedinci su davali živote i vojmal i javljali da bi vjera bila čista. Pa ja mislim da imam Husein je bio do njih koji je bio čist masum. Pa mislim da su puno njiha i prije njega i posle njega i dan danas ljudi davaju živote da, samo da to islam bude čist ili on čist zaista. Na vas, na nas, prvo na naše imame i na nas sviju koji smo, eto, mutevekili ili vekili ili šehovi, ako gotovo zvali vojnici na tom putu da islam bude zaista ono što je Allah i rekao. A jedna riječ je možda nama čudno. Pomognimo Allahu jer smo mi za to stvoreni da upućivamo, a prije svega da budemo upućivani. Riječ, islam je riječ koja označava čisto. I ništa nije komplicirano. I vi danas morate biti svjedoci i davati fatihe onim ljudima koji se davali živote i davaju živote samo da što su muslimani od jučer, danas i sutra. Neprijatelji islama su svi oni koji su zulumčari. Svi oni koji ne razumije i svi oni koji ne znaju. Na vas je da pokazivamo svojim ponašanjem pre svega, jer je temelj svemu tome ahlak. Malo dublje razmišljanja. Jer Allah subhanahu najviše voli vjernika koji razmišlja o stvaranju svemira i ono što sve nosi. Danas biti derviš nije problem. Sve što je dobro, samo prihvatiti na normalan način. Jedina opasnost je ako puno pričamo, a od toga nemamo efekta. To je bacanje semena u goli kamen. Ništa više. Evo, danas ću na kratko da proučimo, da što prije prenosimo na slikovit način prezentiramo nam Huseina ovdje. A poslije njegove pogibije pretvara se u zrela bidina, kratka žalopojka i kasnije opet šta nam ostaje, zičen. Zikrullah. Sve imaju svoju granicu ili mogućnosti, a zikr je uvijek malo. Spomenu Allah je uvijek malo. Svaka stvar u ovome svijetu nama razumljivom biće je dosta s tim. Srenđer, Hasan. Svaka stvar spominje Allaha, ali nama nerazumljivo. I trava, i zvijezde. Kao što oni ne razumiju nas kako mi spominjemo, oni mi nije, to ne razumiju kako spominjemo. Naše je stanje svijesti u našim tijelima ograničeno. Duša kad se oslobodi tijela je malo opširnija. Mi vidimo Boga na onaj način koji moramo dokučiti, prihvaćivati.